Davor je četvrta generacija iz obitelji Štimac, koja je rođena u Rijeci. Odrastao je na Brajdi, starom riječkom kvartu u središtu grada, koje svoje ime zahvaljuje nekadašnjim parcelama s vinogradima. Na Brajdi je završio osnovnu školu, kasnije i ondašnju treću riječku gimnaziju. Upisao je Medicinski fakultet u Rijeci. U cijelom procesu obrazovanja motivirala ga je želja da bude najbolji, pa je medicinu završio s titulom najboljeg studenta svoje generacije. Unatoč velikoj ljubavi prema medicini, godinama napornog studiranja, Davor se pred kraj fakulteta počeo baviti i novinarstvom. Naime, postao je glavni urednik omladinskog magazina Val. Njega sam upoznao dakle, kao dobrog novinara, dobrog kolegu, kao suradnika koji je zapravo imao tu sreću, ali ne samo sreću, nego i zahvaljujući njegovim sposobnostima, bio glavni urednik lista Val u vrijeme kada je Val dostegao svoj vrhunac. Jer smo počeli raditi možda neke teme koje su i ozbiljnije odjekivale, ne samo vijekom, nego i dalje. Najprije smo bili aktivni sudionici razotkrivanja afere Agrokomerc. Davor je tu dao zeleno svjetlo. Jedino načelo koje smo imali bila je istina. U to vrijeme, paralelno se također bavio i književnošću. Ostao je do danas veliki zaljubljenik u pisanu riječ, a prije nekoliko dana nagovorio je i majku da u poznim godinama objavi zbirku čakavske poezije. Ljubav prema medicini na kraju će ipak nadjačati onu prema novinarstvu i književnosti. Odlučio je, vratit će se struci, ali ta odluka neće se obistiniti odmah. Silom prilika zaposlio se na naftnoj platformi. Na američkim platformama Davor će provesti 2 godine, od 1988. do 1990. kad je konačno dobio posao u bolnici i specijalizaciju iz interne medicine. Međutim, s povratkom u Rijeku i s početkom rada u bolnici, komplicira se politička situacija u bivšoj državi. Hrvatsku je zahvatio ratni vihor i ubrzo je liječničku kutu zamijenio vojnom uniformom. Široj riječkoj javnosti Davor je naravno najpoznatiji kao uspješan ravnatelj Kliničkog bolničkog centra Rijeka. Na tu funkciju izabran je početkom 2015. i ostaće 5,5 godina. Kao ravnatelj pokrenuje vrlo značajne procese u razvoju KBC-a Rijeka. Bolnicu je zatekao u prilično lošem stanju. Napisi u medijima govorili su o bolnici na kraju grada, u kojoj se desetljećima nije značajnije ulagalo. S obzirom na to da je u svemu što je radio želio biti prvi i najbolji, tako je pristupio i vođenju riječkog KBC-a. Osoba koja ima ogromnu energiju, izvrsne organizacijske sposobnosti i ne samo to što njega kao osobu zapravo na neki način karakterizira, nego i veliku ustrajnost. Umjesto bolnice na kraju grada, uskoro novine donose naslove. Davor je vještim upravljanjem i stručnim timom brzo preokrenuo operativno i financijsko poslovanje Riječke bolnice, koja vrlo brzo postaje najuspješnijom u Hrvatskoj. No ono što je u svom mandatu ravnatelja KBC-a smatrao posebno važnim, bilo je to da konačno, nakon više desetljeća planiranja, pokrene postupak izgradnje nove bolnice. Intenzivno se raspravilo, pa skoro više od 10 godina, nikako se nije uspjevalo pokrenuti, eto Davor je uspio pokrenuti. Izgradnja bolnice otpočela je u mandatu SDP-ove vlade Zorana Milanovića i ministra Siniše Varge. Prvi korak bio je iskop goleme građevinske jame na Sušaku, u kojoj je trebalo smjestiti novu bolnicu. Upravo u toj jami, odnosno upornom forsiranju da se počne s iskopima, vidio je garanciju da će bolnica jednom biti izgrađena, čemu upravo u Rijeci svjedočimo. Njegovi rezultati nisu uzeti u obzir i nije dobio novi mandat na čelu Riječkog KBC-a. Sam odlazak njegov sa mjesta ravnatelja KBC-a osobno mislim da u njemu nije izazvalo nekakvo razočarenje, već je pobudilo u njemu neke nove izazove. Davor danas radi posao za koji je školovan, kojem se tijekom svoje znanstvene karijere najviše posvetio i kojeg posebno voli.
predstojnik je klinike za internu medicinu Riječkog KBC-a. Pacijenti su mu na prvom mjestu, a brojni Riječani svakodnevno posjećuju njegovu ordinaciju. Iako zaokupljen brojnim profesionalnim obvezama, Davor će uvijek snažno biti vezan u svoju obitelj. U njoj pronalazi veliku podršku i motivaciju za svoju profesionalnu karijeru. Supruga Teja danas je pročelnica odjela porodiljstva, gdje svakodnevno na svijet dolaze riječke bebe. Imaju dvoje odrasle djece. Davorova stalna želja da svoje okruženje mijenja na bolje, ne da mu mira. Sada želi da Riječanke i Riječani dobiju najbolje komunalne usluge, da budu zadovoljniji i ponosniji na grad u kojem žive. Davor eto ponovno priprema veliki zaokret u karijeri. Korak po korak rodila se svijest da je promjene moguće osigurati isključivo preuzimanjem pune odgovornosti i kandidaturom za gradonačelnika Rijeke na lokalnim izborima u proljeće 2021. Liječnik ostaje se čitav život, liječnik je poziv, liječnik nije zapravo zanimanje. Ja ću ostati liječnik i dalje, završio sam jednu epizodu u svojem životu, najprije stručno, nakon toga ovu posljednjih 5,5 godina bio sam na neki način menadžer, vodio sam bolnicu, pokrenuo sam taj projekt i projekt ide dalje. Na Trsatu gradi se velika nova bolnica i mislim da će se ona završiti bez obzira na mene. To mi otvara prostor da uđem u neki novi projekt i hodajući ovim gradom koji se polagano, ja bih rekao, gasi, usporava. Imam želju da na neki način pokrenemo grad, da mu damo jedan novi život i mislim da sa iskustvom koje sam stekao na svim tim rukovodećim položajima zaista mogu svojom energijom pokrenuti grad da bude drugačiji, bolji, da bude ono što zapravo Rijeka je uvijek bila, da se vratimo u vremena kad je Rijeka pred 100 pa čak i pred 50 godina bila sasvim drugačiji grad nego što je to danas. Stoga uvjeren sam da ću biti uspješan i na nivou grada i da ću promijeniti grad. I na kraju citirat ću jednu misao koja će mi biti vodilja. Ostvarujte svoje snove, okružite se dobrim suradnicima i činite ljude sretnima. Da štima grad. Davor Štimac, gradonačelnik.